Ja bih rekla, ukupno putem Ministarstva kulture i medija obnavlja se više od 400 zgrada na području Zagreba i Petrinje u iznosu do sad ugovorenom i ugovorenom preko 1.500.000.000 eura. Za ovu konkretnu zgradu, ovo je jedan od 26 kulturnih ustanova u gradu Zagrebu koje obnavljamo kao vlada putem Ministarstva kulture i medija i do sad iz Fonda solidarnosti i nacionalnog plana oporavka i otpornosti ugovoreno je 29,8, znači oko 30 milijuna eura. Glazbeni zavod je simbol, naravno, hrvatske kulture, simbol za glazbeni život ne samo Zagreba, nego i Hrvatske. Ovdje je godinama djelovala i muzička akademija, mnogi glazbenici su emotivno vezani uz ovu zgradu i drago mi je da će nakon obnove, uz one prostore koje smo poznavali, veliku i malu dvoranu, dobiti i cijeli niz novih prostora poput ovoga u kojem se sad nalazimo, dakle potkrovlja koje do sad uopće nije bilo stavljeno u funkciju. Tu će biti i suvremeno opremljeni i tonski studij, dakle zaista jedan dom glazbe koji će omogućiti izvanredne koncertne, ali i produkcijske uvjete za sve one koji će ovdje djelovati. Thank you.